Dobrodošli na 22. međunarodnu izložbu tradicijskih proizvoda Jesen u Lici u organizaciji Ličko-senjske županije i Razvojne agencije Ličko-senjske županije te u suorganizaciji Grada Gospića. Izložba se održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića i predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića te pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja te Ministarstva turizma i sporta. Naši partneri u organizaciji su Hrvatske šume, Turistička zajednica Grada Gospića, Turistička zajednica Ličko-senjske županije te županije partneri Sisačko-moslavačka, Primorsko-goranska, Krapinsko-zagorska, Vukovarsko-srijemska i Osječko-baranjska županija te Grad Zagreb, na čemu im se najsrdačnije zahvaljujemo. Prije nego krenemo s programom, Gradski zbor Vila Velebita pod ravnanjem profesora Danka Ivšinovića izvest će himnu U čast voljenoj domovini. I ove godine okupili smo se u ozračju prepunom života, okruženi mnoštvom proizvoda, nastalih kao rezultat cjelogodišnjeg truda, žrtvovanja i odricanja, koje su prisutni izlagači nesebično uložili. Na jednom mjestu u ova tri dana moći ćete, kako mi to volimo naglasiti, pogledati i osluhnuti te doživjeti sve ljepote jeseni u Lici. Posebno nam je zadovoljstvo pozdraviti uvažene goste koji su danas prisutni kako bi s nama podijelili svu ljepotu ovogodišnje izložbe. Osobita nam je čast pozdraviti predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića sa izaslanstvom. Izaslanicu predsjednika Hrvatskog sabora, saborsku zastupnicu Anitu Pocrnić-Radošević. Izaslanicu predsjednika Hrvatske vlade, ministricu poljoprivrede Mariju Vučković sa pomoćnicom ministrice Renatom Ojurović. Državnog tajnika u Ministarstvu pravosuđa i uprave gospodina Sanjina Rukavinu. Predsjednika Županijske skupštine Ličko-senjske županije Marijana Kustića i članove Županijske skupštine. Monsignora Zdenka Križića, Gospićko-senjskog biskupa. Monsignora Milu Bogovića, biskupa u miru. Karla Starčevića, gradonačelnika grada Gospića. Stjepana Kostelca, gradonačelnika grada Otočca. Juricu Tomljanovića, obnašatelja dužnosti gradonačelnika grada Senja. Marijana Šuljića, zamjenika gradonačelnika grada Novalje. Zlatka Fumića, načelnika općine Brinje. Ivana Turića, načelnika općine Perušić. Ivicu Miletića, načelnika općine Lovinac.
Ivicu Tomljenovića, načelnika općine Karlobag. Antu Kovača, načelnika općine Plitvička jezera. Josipa Seučeka, načelnika općine Udbina. Milorada Delića, načelnika općine Vrhovine. Iliju Obradovića, načelnika općine Donji Lapac. Sve predsjednike gradskih i općinskih vijeća. Izaslanicu gradonačelnika grada Zagreba, gospođu Katarinu Milković. Dragutina Ranogajca, predsjednika Hrvatske obrtničke komore i sve predstavnike obrtničkih komora. Poseban pozdrav upućujemo predstavnicima udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Pozdravljamo predstavnike Hrvatske vojske, policije i pravosuđa. Pozdravljamo ravnatelje i direktore ustanova i poduzeća s područja Ličko-senjske županije. Pozdravimo predstavnike medija. Srdačno pozdravljamo prisutne izlagače i posjetitelje bez kojih ova izložba ne bi dostigla ovakve razmjere. I na kraju pozdravimo našeg domaćina, čelnog čovjeka organizacijskog tima 22. izložbe Jesen u Lici, župana Ličko-senjske županije doktora Darka Milinovića sa suradnicima. Poštovane gospićanke i gospićani, poštovani predsjedniče Republike Hrvatske gospodine Milanoviću, dobro nam došli. Preuzvišeni oče biskupe Križiću sa suradnicima, oče biskupe Umiru, Bogoviću, uvažena ministrice i zaslanice Vlade Republike Hrvatske gospođo Vučković, pomoćnica izaslanica Sabora Republike Hrvatske gospođo Pocrnić i predsjednice izaslanica predsjednika Sabora i Vlade Republike Hrvatske, dobro nam došli. Uvaženi pomoćnici, pomoćnice ministara, državni tajnici, gospodine Kustiću, predsjedniče Skupštine Županije Ličko-senjske, gospodine župane Milinoviću, poštovani nazočni gradonačelnici, načelnici, župani Ličko-senjske županije, poštovani izlagači, dragi uzvanici i prijatelji Like, dobro nam došli. Pozdravljam vas i ove godine u svojstvu domaćina i suorganizatora manifestacije Jesen u Lici u moje osobno ime, u ime mojih suradnika te u ime grada Gospića i želim vam dobrodošlicu u našem gradu. Od skromnih i pomalo sramežljivih početaka prije 22 godine pa sve do danas, manifestacija Jesen u Lici postala je središnja manifestacija grada i županije koja promovira vrijednosti Gospića i Like i koju su prepoznali mnogi štovatelji tradicijske kulture. Zbog toga smo u ovo doba godine postali nezaobilazno odredište za sve one koji vole Liku, koji prepoznaju njenu ljepotu, jedinstvenost, ali i za one koji je žele bolje upoznati. Osim svojim izlagačima, Jesen u Lici otvorila je svoje vrata izlagačima iz drugih krajeva Hrvatske pa i šire. Zbog toga ima čak i međunarodni karakter. Već sa ovom prvom izložbom pokazalo se da je ne samo bila dobra odluka, nego da je to trebala postati i tradicija. Nažalost, danas nas ograničila i djelomično usporila pošast zvana korona, ali vjerujem neće nas zaustaviti. Osim što nam je ova manifestacija pomogla da bolje osvijestimo vlastitu baštinu, ona je uspjela ostvariti i drugi isto tako važan cilj, a to je potaknuti i ohrabriti mlade ljude, izlagače, da se počnu baviti poljoprivredom i pokazati da se od vlastitog rada pristojno i dostojanstveno u Lici može živjeti.
Ovo naglašavam samo iz razloga, zato jer znamo da poljoprivreda za većinu danas registrirani OPG-a još uvijek predstavlja dopunski, ali ne i glavni izvor prihoda. Ali to pokušavamo stubokom i to uspješno mijenjati. Svima koji se odluče na takav korak, grad Gospić će otvoriti vrata i da kako zdušno pomoći. No zato prije svega treba vratiti povjerenje o konkurentnost hrvatske poljoprivrede na tržištu kroz korijenite promjene u hrvatskoj poljoprivrednoj politici. Pod kojom da kako podrazumijevamo i odnos države prema poljoprivredi kao i odnos prema održivosti ruralnih prostora. Kontrola i upravljanje prostorom bi trebala Zagrebu biti preokupacija, ali tu često vlada nebriga. Briga o strategiji države i strateškoj proizvodnji na rubnim prostorima Republike Hrvatske je, nažalost, još uvijek nepoznanica. Dakako, hitno i neodgodivo treba mijenjati neodrživi zakon o poljoprivrednom poticaju, koji je, moglo bi se reći, čak i na rubu zakona, a u najmanju ruku je nemoralan. Već duže vrijeme u razgovoru na široj platformi slušamo primjedbe i zahtjeve da se napiše novi zakon o poticaju koji će poticati proizvodnju u pravom smislu, a ne deklarativno. Permanentno se pitamo koji je razlog da se ne uvede poticaj po jedinici mjeri, komad, litra, kilogram, i to sad i odmah. Svake godine imamo sve više poticajnih sredstava, sve manje obrađenog zemljišta i sve manje proizvedene hrane. Nije li ovo trebalo biti već odavno trebalo biti zvono za uzbunu? Poštovana gospodo, potičemo u milijonskoj, čak u međuvremenu i milijardskoj vrijednosti one koji ne uzgajaju, moram nažalost i ove godine naglasiti, čak niti poljskog puža. A ovakve marljive i vrijedne ljude kao naše izlagače danas u Gospiću stavili smo na marginu jer oni navodno ne ispunjavaju uvjete. Da li je to naša stvarnost? Ovakvi zakoni su, gospodo, neodrživi, vode nas u ponor i kao rezultat takvih zakona je masovno iseljavanje i demografsko-gospodarski slom države. Ovaj poticajni zakon uz neusklađeno školstvo je jedan od uzroka demografske pustoši u državi, a o tome se izbjegava govoriti. Naposljetku, svi ovi vrijedni ljudi koji su danas ovdje sa nama, najbolji su primjer da se može i da Gospić i Lika trebaju puno više doprinijeti Hrvatskoj, kako kvaliteti hrvatske poljoprivrede, ali isto tako i kvaliteti hrvatskog turizma i razvoja gospodarstva uopće. Život i rad na selu može ponuditi perspektivu i sigurnost, ali ako krenemo prema tim ljudima poticajno, a ne represivno. Zbog toga još jednom želim zahvaliti svim našim vrijednim ličkim izlagačima koji su danas i ovdje sa nama, a posebno zahvaljujem našim dragim gostima i izlagačima što su i ovim teškim vremenima danas opet u Gospiću. Drago mi je da je danas službeni Zagreb ovdje preko naše uvažene ministrice sa nama i prepoznao ovu vrijednu manifestaciju i uveličao je njenom nazočnošću. Žao mi je što je Lika često tako daleko od Zagreba, ali kada je trebalo ginuti za Zagreb, bili smo jako blizu i u prvim redovima. Ako se nastavi ovakva briga za Liku i za ličke prostore, pitanje je što će od nje ostati. Da li lovište ili jedina zelena pustinja u Europi. Ostavljam vama, dragi prijatelji, dragi sugrađani, na promišljanje. Sada bih naravno zahvalio i svima koji su svih ovih godina pružali svoj doprinos kako bi manifestacija Jesen u Lici i dalje bila ponos naše županije i našega grada. Svim posjetiteljima zaželio bih da se tijekom ova tri dana osjećaju ugodno u našem gradu Gospiću i našoj županiji, uživaju ličkim delicijama i da ponesu jedinstveni doživljaj Gospića i Like, i pozvao bih ih na ponovni susret za godinu dana. Hvala vam. Pozivam Marijana Kustića, predsjednika Županijske skupštine, da nam se obrati sa nekoliko riječi.
Hvala lijepo. Poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, gospodine Milanoviću, poštovana ministrice i zaslanice Vlade Republike Hrvatske, gospođa Vučković, poštovana saborska zastupnice, poštovani oče biskupe u miru, pomoćnice ministra gospođa Jurović, državni tajniče gospodine Rukavina, gradonačelnici, načelnici, direktori i ravnatelji, svi ovdje prisutni danas koji jeste, i naravno posebni pozdrav bi uputio svim izlagačima koji su danas ovdje. Ono što ja mislim da je jako bitno, da ne smijemo nikad koristiti ovo mjesto za bilo kakve polemike ili političke ili bilo koje druge. Ovdje je mjesto da damo podršku upravo ovim ljudima, danas izlagačima koji su danas došli ovdje, iako naravno znamo svi da imamo i da je u pitanju COVID, koronavirus i da je naravno sve ograničeno. Ono što je za svaku pohvalu i županiji i svima ostalima je da se ova 22. manifestacija Jesen u Lici održala, organizirala i to je za svaku pohvalu. Još jednom čestitke svima koji su učestvovali u organizaciji svega ovoga, a moram napomenuti, niti nam je Zagreb, niti nam je Vukovar, niti Čakovec, ni Pula, ni Dubrovnik, niti jedan grad u Hrvatskoj nama nije daleko. Naprotiv, i ova vlada na čelu s Andrejom Plenkovićem više puta je bila ovdje u Gospiću i u cijeloj Ličko-senjskoj županiji nego u svim onim prethodnim periodima. I dolazak danas ministrice ovdje pokazuje da se drži do Like, da cijene naše izvođače, a ono što je još najbitnije, to mogu reći evo i za gospođu Vučković, našu ministricu, da svaki puta kad je bilo šta potrebno, kad je u pitanju Ličko-senjska županija, nikada nije bilo problem niti doći, niti otvoriti vrata svoje kancelarije, niti pomoći svim našim gradonačelnicima i načelnicama. Ja sam uvjeren da će tako biti u budućnosti. Ono što se od nas očekuje, da napravimo zakone i sve ono što je potrebno da bi upravo olakšali našim izlagačima, ali i našim žiteljima Ličko-senjske županije što bolji, što kvalitetniji život u Ličko-senjskoj županiji, naravno i diljem lijepe naše. Stoga ja ne bi stvarno da se ova bina, ova govornica koristi u bilo kakve ili predizborne ili bilo koje druge opcije, nego ajmo svi zajedno napraviti nešto za boljitak Ličko-senjske županije i zato mislim i današnja ova 22. manifestacija Jesen u Lici pokazuje da mi to želimo, da mi to hoćemo i da ćemo u budućnosti još više i još bolje raditi za našu Liku. Evo, ja uistinu neću puno dužiti. Drago mi je, evo, još jednom pozdravljam sve one koji su danas došli ovdje i naravno posebno sve naše izlagače. Hvala lijepo. Pozivam da nam se obrati naš domaćin, predsjednik organizacijskog tima 22. izložbe Jesen u Lici, župan Ličko-senjske županije, dr. Darko Milinović. Imamo Sinjsku alku u Hrvatskoj, imamo Vinkovačke jeseni u Hrvatskoj, imamo i Jesen u Lici. Treba ljude pustiti da govore. Tu je bio jedan malo prije gospodin, nešto je rekao, pitao sam svoju šeficu kabineta što je rekao Bela Nedeja. Znate što je to? Sličan sajam u Primorsko-goranskoj županiji koji nije održan. Sjetite se moje poruke. Staću na zadnje noge da Jesen u Lici bude održana. To je naša tradicija, to je Ličko-senjska županija, to je Hrvatska. Zato je bio ovaj povik, ne znam gdje je sada, a Bela Nedeja, pa tamo su prevladali oni koji još su uvijek u lockdownu. Treba napraviti sve u suživotu sa virusom živjeti, ali ove izlagače, ljude koji najviše žive od svojeg rada, od svojih žuljeva, mi u Lici smo tome naučili, treba im pustiti da žive. Oče biskupe u miru, i s vaše strane svaki put, i od jednog i od drugoga, ide snažna poruka sa ove govornice. Svaki put do sada ove 22 ponosne godine naš biskup, prije u miru, sada biskup Križić, blagoslovi ovaj sajam. I to je poruka sa najviše crkvene razine. Nema mjesta pesimizmu. Da smo 91. živjeli u pesimizmu, ne bi imali Hrvatske. Zato se slažem sa Marijom, nema mjesta
da prozivamo neke druge, a da sami sebe ne stavimo u poziciju. Mi trebamo odavde dići glas za razvoj Ličko-senjske županije. Hvala vam, oci biskupi, što nam dajete podršku od 22 godine. Gospodine predsjedniče, izuzetno sam ponosan kao župan Ličko-senjske županije, kao žitelj, da ste prvi predsjednik države koji je došao na otvaranje. Ne bojim se ja to reći. Mi vas želimo iskoristiti, vašu nazočnost ovdje, želimo iskoristiti u PR-u da se čuje što je jesen u Lici. Bio je i jedno prije nekoliko godina i predsjednik Sabora na otvorenju. Premijeri, predsjednici država bili su u prolazu. I zato sam ponosan, bez obzira na političke opcije koje okupljamo, pa i koji su ovdje, Lika, Ličko-senjska županija je iznad svega. Gospođo ministrice, ponosan sam i na vas i na sve što ova vlada i premijer radi za Ličko-senjsku županiju. Za poreznu reformu koja je ojačala gradonačelnica i grad Gospić, tako, i Ličko-senjsku županiju fiskalno. Ja sam preuzeo županiju sa 13 miliona kuna duga. Danas imamo suficit, malo nas korona zeza, oprostite na izrazu, pa taj suficit nećemo moći podijeliti onoliko koliko smo trebali, ali prvi put u povijesti će županija svoj izvorni sredstava dati za razvoj općina i gradova. E to je fiskalna decentralizacija i to je zapravo porezna reforma ove vlade. Zahvalite se premijeru Plenkoviću u moje ime, u ime svih načelnika i gradonačelnika. Gospodine gradonačelniče, jučer čitam da ste vi protiv ovoga da se i ove godine održi jesen u Lici. Lažu! Ja ću reći ovdje, gradonačelnik je zajedno s menom bio za da se održi jesen u Lici. Ne dajte nikome, ne vi, nego niko da nas dijele lažima. Lažima danas u Hrvatskoj moramo stati na kraj. A i gradonačelnik i ja znamo ko je bio protiv. Ali, evo, da se našali, i Vakula je bio protiv jesen u Lici. Najavljivao kišu, nevrijeme. Pogledajte, hvala dragom Bogu da imamo i zapravo moramo nositi sunčane naočare. Čitam i ponosim se. Mali grad. Ja sam gdje su ljudi koji danonoćno 10 dana rade na ovome. Nije ovo lako napraviti. Ja sam prije, kad sam postao župan, rekao, ajmo napraviti na otvoreno. Nisu dali, ali se uvijek bojimo kiše. Pa evo, korona pomogla da i ja ostvarim svoju želju kao župan, pa da imamo to na otvoreno. Ovo je mali grad u velikom gradu. Ja i predsjednik smo malo prije razgovarali pola sata, u 4 oka, dotakli se raznih tema, pa i povijesti. Dobro ste čuli, mali grad u velikom gradu. Molim vas svi koji ste gosti, pričajte o našem velikom gradu Gospiću. Recite mi, gospodine predsjedniče, vi, ministrice, vi, saborske, oprostite, saborske zastupnice, i vas posebno pozdravljam, oprostite mi. Ali, kad odete diljem Hrvatske i Europe, ovo je najveći grad. Ovo je najveći grad, ne površinu, površinom jesmo, najveći grad u Hrvatskoj. Dajte mi jedan grad koji ima ovakva dva velikana. Ante Starčević, otac domovine, i Nikola Tesla. To nema ni jedan grad u Hrvatskoj, to nema ni jedan grad u Europi, ne znam da li ima u svijetu. Gospodine predsjedniče, mi smo veliki i super veliki grad. Ovo nije najveća, ali je najljepša jesen u Lici. 170 izlagatelja, prošle godine smo imali nešto preko 200. I to je snaga naše županije. Ovdje danas su i s nama Osječko-baranjska županija, Vukovarsko-srijemska, Zagorska županija, Sisačko-moslovačka, Primorsko-goranska i grad Zagreb. Ovdje je danas Hrvatska u malom i mi to jesmo. Nije sve to crno. Nemojte govoriti o nekim brojkama, jer ću ja sad spomenuti nekoliko brojaka. Ovdje je savjetnik za ekonomska pitanja, za gospodarstvo predsjednika države, pa evo, želim da i on čuje. Porast trgovačkih društava, aktivnih trgovačkih društava
ovdje je u Republici Hrvatskoj 8%, kod nas je 13%. Znači, jači smo od prosjeka. Promet u trgovačkim društvama je u porastu 10%, kod nas 15%. Dobit u trgovačkim društvima je na razini Republike 15%, kod nas 25%. Porast broja noćenja turista, izuzevši ovu ekonomsku krizu, odnosno COVID krizu, je iznad prosjeka države. Gospodine savjetniče predsjednika, i na vašim ekonomskim forumima moramo znati podatak da je ovo jedna od županija koja dva puta više izvozi. 33 miliona eura smo u pozitivnoj vanjsko-trgovinskoj bilanci. Naravno, kada bi govorilo o strukturi izvoza, onda bi dobili malo drugačije brojke. Ali imamo dobru poziciju. I to je sve ono što krasi Ličko-senjsku županiju. Nemojmo se mi bojati govoriti o decentralizaciji. Nije ekskluzivitet Istre decentralizacija, to mora biti naš ekskluzivitet. Nas ovdje 50.000 koji smo tvrdoglavi. Predsjedniče, vas ponekad nazivaju da ste bakati, pa i mene. Pa zato to govorim. Ne, mi smo tvrdoglavi. Jer upravo zbog te tvrdoglavosti nekada dođeš do svog cilja. Zbog moje tvrdoglavosti danas imamo i Karlove i nas nekoliko. Imamo i danas pod ovim uvjetima jesen u Lici. Zato ekskluzivitet nije Istarske županije decentralizacija. Reću samo jedan primjer. Nacionalni park Plitvička jezera. To niste znali. 60% teritorija nacionalnih parkova Republike Hrvatske, predsjedniče, ministrice, 60% je u Ličko-senjskoj županiji. Što mi imamo od toga? Pa gotovo ništa. Mi smo ti koji zazivamo, ja ću o tome govoriti sljedećih mjeseci, decentralizaciju. Nacionalni park Plitvička jezera proda 1000, ima 1 000 000 gostiju. Prosječna ulaznica 200 kuna, znači 20 miliona kuna prihoda od ulaznica. Državi ode 3%, to je 6 miliona kuna. Hej, državo, daj nam taj 3%. Imamo mi ustanovu za zaštićena područja, pa da mi upravljamo i ulažemo u održivi i zeleni razvoj. To je Lika i to je Ličko-senjska županija. Budimo tvrdoglavi, ne bahati, budimo tvrdoglavi u realizaciji naših ciljeva. Državni tajniče, čestitam, imamo dva državna tajnika. Nemojte biti državni tajnici kao, oprostite mi, neki koji su bili pa sjede tamo, borite se za interese ove Ličko-senjske županije tvrdoglavo. Nemojte biti samo tamo primiti plaću, već nemojte dozvoliti sljedeće 40 miliona kuna EU sredstava kandidirano, najbrži prst u Ličko-senjsku županiju došlo nula. Nula. Zašto? Borimo se, vi koji ste u Zagrebu, borite se da nikada više nula najbržim prstom ne ode. Ošlo najviše u Slavoniju. To je vaša i saborska zastupnica, vaša uloga u gradu Zagrebu. Držite tvrdoglavost ličku koju nosite odavde, a onda će doći i sredstva. I evo, na kraju, ne bojte se, vas nikad ne zaboravljam, stotine pjesama sam s njima otpjevao, stotine puta su pjevali prije mene, pa red je i da završim na neki način s pjesmom. Ne, neću pjevati, negdje sam proštao da ću pjevati, ne, neću pjevati, jer ja pjevam u klubovima. Predsjedniče, da ne misle krivo, u ovim mojim bajkerskim klubovima, u bajkerskim klubovima, ali citirat ću jednu pjesmu koju često s menom znate zapjevati, ne može nam niko ništa, jel, jači smo od sudbine, pa ću ja reći, ne može nam nitko ništa, jači smo od epidemije, ali poslušajmo epidemiologe, jer čini mi se jači su od sudbine. Osjećajte se lijepo ova tri dana u ponosnoj, kršnoj Ličko-senjskoj županiji i u najvećem gradu u Hrvatskoj i u Europi, u gradu Gospiću. Sretno vam bilo!
U ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske s nama je danas Marija Vučković, ministrica poljoprivrede, koju pozivam da nam se obrati. Poštovane dame i gospodo, gospićanke i gospićani, poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, gospodine Milanović, uvažena izaslanice predsjednika Sabora Gordana Jandrokovića, gospođo Pocrnić, poštovani državni tajnici, uvaženi predsjedniče Skupštine Ličko-senjske županije, dragi i poštovani domaćini, župane gospodine Milinović, gradonačelniče gospodine Starčević, uvaženi oče biskupe Križić, uvaženi oče biskupe Umiru Bogović, prije svih, dragi izlagači, izlagačice, ne samo iz Ličko-senjske županije, nego iz cijele Hrvatske, ja vas lijepo pozdravljam u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, koji mi je ukazao veliko povjerenje, imenovavši me svojom izaslanicom na ovoj sjajnoj i vrijednoj manifestaciji koja se, eto, unatoč svim okolnostima, uspješno održava 22. put, te vam na tome od srca čestitam. Također, kao ministrica ministarstva koja itekako važnu ulogu ima za razvoj i preporod Ličko-senjske županije, te naše velike površinom bogate bioraznolikošću i resursom županije, no koji, iz koje je otišao prevelik broj ljudi, a poljoprivredna proizvodnja nije ono što treba biti, kako je ovdje rečeno. Željela bih nešto kratko reći o tome što smo radili proteklih godina i što namjeravamo raditi. Došao je novac u ovu Ličko-senjsku županiju. U ovu Ličko-senjsku županiju je samo iz programa ruralnog razvoja uloženo 878 milijuna kuna, a iz Europskog garantnog fonda, dakle za direktna plaćanja, za dohodovne potpore hrvatskim poljoprivrednicima iz Ličko-senjske županije gotovo još 500. Pri tome od tih ukupno 1.300.000.000 kuna, preko 1.100.000.000 je već isplaćeno. Ličko-senjska županija ima najveću potporu po stanovniku u Hrvatskoj i najveću potporu, iako to možda nije primjereno stavljati u istu rečenicu, po uvjetnom grlu u Hrvatskoj. To nam je dokaz da su potpore važne, ali da naravno nisu sve i da nisu najvažnije. Pa ću kratko spomenuti one projekte koje smatram iznimno vrijednim, to su i čiji su nositelji poljoprivrednici koji su bogatstvo ove županije i koje treba posebno gledati. To je 175 onih koji su dobili potpore za razvoj male poljoprivrede. To su 62 poljoprivrednika koja su dobila potpore za investicijske projekte, a nalaze se u kategoriji ispod 40 godina. To je 38 onih koji su dobili potpore za razvoj različitih nepoljoprivrednih djelatnosti, ruralnog turizma, prerade, obnavljanja tradicionalnih zadata, pa čak i vođenja informatičkih usluga. To su isto tako naši čelnici jedinica lokalne samouprave koji su putem našeg programa dobili potpore za 4 dječja vrtića vrijedne 18 milijuna kuna, za isto toliki broj projekata nerazvrstanih cesta, sustava vodoopskrbe i odvodnje i mnogih drugih objekata društvene i komunalne infrastrukture. To su naravno i oni koji nisu dobili takve potpore. Što je ono što moramo mijenjati? Doista moramo mijenjati sustav dohodovnih potpora i EX mjera ruralnog razvoja, onih koji se odnose na dobrobit životinja, agrookolišnu mjeru, ekološke poljoprivrede, kako bi što više približili onima koji proizvode najvrijednije hrvatske proizvode, a koji ćemo ovdje danas i vidjeti. Netko će reći zašto to nismo napravili prije. Prvo želim reći što se tiče investicijskih potpora da smo mijenjali iz natječaja u natječaj pokušavajući ih učiniti efikasnijim i uvjerena sam da u tome uspijevamo. Vidimo i najnovije podatke da je hrvatska poljoprivreda unatoč okolnostima narasla za 3,9%, a ono što veseli, narasle su i faktorski dohodci i poduzetnički dohodci.
Međutim, kad govorimo o dohodovnim potporama, izravnim plaćanjima, potporama koji se odnose na plaćanja za ekološku poljoprivredu, agroekološke mjere, one se programiraju na 7 godina i mi smo ti koji sad postavljamo za razdoblje 2021. do 2027. godine. Mogu vam najaviti promjene, pa isto tako reći da ovih dana puštamo u dijalog sa svim dionicima sektora izmjenu proizvodno vezanih plaća. Da smo jučer na povjerenstvu uskladili najvažnije izmjene Zakona o poljoprivrednom zemljištu koje bi trebale ubrzati rad i lokalne administracije jer oni su glavni dionici projekta raspolaganja poljoprivrednom zemljištu i koje bi trebali ubrzati proces dodjele zemljištima onima koji stvaraju dohodak i koji ga prikazuju u svojim financijskim i poslovnim izvješćima. Čekaju nas promjene i u sustavima potpore za ekološku poljoprivredu, čeka nas jačanje mjere za dobrobit životinja, što smo već prijavili i u tome ćemo uspjeti. Spomenut ću da je poljoprivreda i programi ruralnog razvoja su najvažniji, ali nisu jedini, pa ću podsjetiti na 3 netom potpisana ugovora u posljednjim danima prošle vlade koji tada i danas vodio predsjednik vlade Andrej Plenković, na području Ličko-senjske županije vrijedne 160 milijuna kuna. Isto tako, sa mnom je tu danas i moja pomoćnica za šumarstvo, lovstvo, drvoprerađivačku industriju, pa želim zahvaliti svim pilanarima, svim dionicima koji su nastavili unatoč teškim okolnostima, a i uz našu potporu, odgodu plaćanja obveza, formiranja posebnih kreditnih linija i mnogo toga drugog, nastavili raditi i jačati ovu industriju koja ispada prvih 5 mjeseci već u lipnju ove godine u onom najvažnijem dijelu koji se odnosi na višu dodanu vrijednost prešla u plus. Zahvaljenih, potičenih na daljnji rad, nastavit ćemo s potporama male vrijednosti za investicije u drvoprerađivačku industriju i ojačat ćemo udio njihovu alokaciju u novom programu ruralnog razvoja. Da, evo, još vam jedno svima čestitam. Želim čestitati svima onima koji će sutra dobiti ili danas ili sutra nagrade za visoko vrijedne proizvode poput sira, meda, rakije, ostalih liških proizvoda s kojima se diči cijela Hrvatska. Vjerujem da ćemo uskoro zaštititi drugi proizvod, lički škripavac. Želim, evo, ponuditi svoju suradnju jedinicama lokalne samouprave koji imaju najvažniju trenutnu ulogu u aktiviranju poljoprivrednog zemljišta upravo za one koji će proizvoditi. Prisjetit se i drugih velikana ovog kraja koji su utjecali na prepoznatljivost Hrvatske u svijetu putem muzeja, putem književnosti, putem slikarstva, glazbe, vrijednih političara i čestitati vam svima ovaj dan, ovo održavanje izložbe, zahvaliti na pozivu i poželjeti sve najbolje. Hvala vam. Osobitu čast svojom nazočnošću na svečanosti otvorenja 22. izložbe Jesen u Lici ukazao nam je predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, kojeg pozivam da nam se obrati i otvori izložbu. Još uvijek treptim od ovog gromoglasnog govora Darka Milinovića. Ako je Odisej živ i spava na Itaci, onda se ga probudio kao kiklop, kao plonf. I mislim da je to kulturno dobro koje bi trebalo zaštititi kod UNESCO. I samo pazite zimi ako bude snijega, jer ovakav govor izaziva lavine, a vi ste blizu, gospođo. Poštovani domaćini, dragi Dado, poštovani gospodine gradonačelniče Starčeviću, poštovani gospodine predsjedniče Skupštine županije Kustiću, poštovani visoki članovi Hrvatske vlade na čelu sa ministricom Vučković, poštovana zastupnice Pocrnić, poštovani gospodine biskupe u miru Bogoviću, poštovani gospodine biskupe Križiću, dame i gospodo, drage Ličanke i Ličani. Bela Nedeja je također imala tu kob da ja budem pokrovitelj. Lako je biti pokrovitelj kad ne daješ ništa iz svog džepa.
niti iz džepa građana, odnosno proračuna. Međutim, Bela Medeja je otkazana zato što su prvo ljudi koji žive u gradskoj jezgri, vlasnici tih nekretnina koji su relativno skupe i naprosto ne žele da im smetaju. A vi ste to napravili ipak malo pametnije, dakle ovo je jedan lijep simulirani vojni logor, sviđa mi se i budite oprezni, nosite maske, ja inače ne pozivam svaki put ljude da nose maske, stavite maske, ovdje će biti dosta ljudi, držite tu neku distancu, ponašajte se kao Šveđani, dakle čuvajte svoje zdravlje, nemojte izgubiti svoju pamet i svoj smisao za normalno. Ja ovdje teško mogu biti potpuno objektivan upravo zbog svog porijekla, ali kako smo mi mala zemlja i kako je malo tko u stvari na rubu te zemlje, kao što reče gradonačelnik, koliko je lika rub, krenem biciklom iz Zagreba i dođem do Josipdola i praktički si već tu. Ovo je u stvari srce Hrvatske. Ili kore, baš srce. I blizu je. I nije prazno. Ali o tome ću reći dvije kasnije, ne puno kasnije, malo kasnije. Jer vas ne mislim smarati, gnjaviti drugim govorima, ali ima par stvari koje bih stvarno želio reći. Dakle, u Hrvatskoj gdje god se okrenem, otamo sam porijeklom. Jučer u Gatama iznad Omiša, Brdo 2 iza Sinja, odakle su moji preci, čiji sam ja potomak, to je isto na neki način moj kraj. Ova Lika, moja majka je iz Senja, ali nakon bombardiranja Senja koji je uništen gore od Vukovara, jer je devastiran iz zraka, tu je poginuo i moj djed ili nono, nama u stvari ništa tamo nije ostalo i odmah gledaš preko brda odakle dolaze tvoji preci od prije 150 godina, a to je Lika. To je Vrilo Gacke, to je Sinac, to je Kompolje, to je Dubrava Otočka, to su neki Matasići, to su neki Sarkotići i Raslići, imena koja, prezimena koja možda više ne postoje, to su neki Matići, sve to negdje moj rod i moja povijest, ovdje iz ove Like, iz ove Čakavske Like, to je moja baka koja je Štokavka, Ikavka, Bunjevka iz Krasna, Krasna u kojem, ako niste znali, i dan danas ima najviše međeda po kvadratnom kilometru u Europi. Međeda, ne ljudi. I ta, zaista ima, zaista. I te bakine priče o susretima sa medvjedima i sa šumom na rubu Krasna, jer glavaši su na onom ulazu s morske strane, je obilježilo moje djetinjstvo. I uvijek kada bi išao tamo, a bio sam rijetko, naprosto to je dio mene. I svi ti rođaci, i Devčići, i Tomajići, i Vukelići, i Samaržije, to je ono što nosim u sebi i čega što sam stariji, to sam svjesniji. Isto sam svjesniji kad mi je onoga što mi je mama govorila kad sam bio mali, a nisam slušao jer mi je išlo na živce i čekao sam samo da sjednem u auto i produžimo dalje iz Like, jer tu nešto rodbine više isto nije bilo, a išli smo na putu prema Dalmaciji. Pa bi mi je govorila, vidiš kako je ovo siromašno, ali uredno, kako je ovo, dakle, malo zabačeno, ali kako ljudi drže svoje kuće, svoja dvorišta, kako slažu svoje drvo. Znaš, ovdje ti je bila Otočka regimenta, tu su bili naši vojnici koji su služili Austriji, pa se Austrija raspala. Ovdje ima nekog reda. Ništa ja to nisam razumio, ali sam zapamtio. I danas svačam. Ovaj kraj ne treba nići u pomoć i milost. Ovdje gdje se dođe malo upornije biciklom, pa i 50-godišnjaci, imate krasnu zemlju, ima vas 50.000, što nije nikakva drama, nije nikakav poziv na uzbunu, na strah. 50.000 ljudi na ovom komadu, prije svega domovine, a tek onda parcele i zemlje, imaju nevjerojatno vrijedan i lijep resurs od kojeg mogu dobro i kvalitetno živjeti. Ovo što nudite i što prodajete je kvaliteta, govorim o hrani, dakle nije mi strano kao predsjedniku Republike govoriti o tako osnovnim stvarima koje život i zaradu znače. Vaš krumpir, kvragu krumpir, koji se proizvodi u cijeloj Europi, je vrhunski proizvod. I u stvari je premalo tržišno valoriziran. Trebao bi biti skuplji. Jer vidio sam i kušao cijelu Europu i znam što je štajerski krumpir, ekološki krumpir, što je nizozemski krumpir, što je nizozemski pomidor, to je komad vode, i što je liški krumpir. Ovo je puno kvalitetnije i to nije jedini takav primjer. Za to treba pameti, treba agresivnosti, drskosti,
tvrdoglavosti, sve ono o čemu je govorio dr. Milinović, i uspjeh uopće nije daleko. Vi niste nikakvo rubno područje, pa čak i da jeste, Međimurje je rubno područje, Istra je rubno područje, to ne znači da je to zabit. Ovo je na sat i po vožnje automobilom od Zagreba, i to ne pod uvjetom da zaradite istražni zatvor, nego da vozite po pravilima. Ovo je blizu, ovo je lijepo i ovo je pitomo. Prije mjesec dana moji prijatelji iz Zagreba, moji godišnjaci, probirljivi ljudi, ne nužno bogati, biraju za odmor Liku, kuće u okolici Gospića i Otočca, ne u Alpama, čak ne ni u Istri u ovo doba godina. Dakle, tu se počinju događati važne stvari. Imate sve preduvjete da budete konkurentni i da ovih 50.000 ljudi živi bogato i da radi za sebe, a ne kao moji preci za austrijsku vojsku ili neku drugu vojsku. To je bio primjer i prilika da se čovjek uzdigne, ali da nakon toga gleda svoje interese, svoj džep, svoju državu i da čuva svoje. To svoje ne mora biti ni uskogrudno, ni nacionalističko, niti puno predrasuda prema drugima. To treba biti otvoreno, zato što od otvorenosti živite. Vaša roba je prozor u svijet, vaša roba zasipa svijet, vaše usluge koje prodajete i koje su sve kvalitetnije mame i privlače ljude iz Hrvatske, iz Europe i svijeta. Imate tu nacionalne parkove, ne samo što vi imate najveću površinu, pustimo mi površinu, nego vi imate, tu je kvaliteta i tu je blizina. Blizina, odavde za sat do dva vremena dođete do 4 hrvatska nacionalna parka. Ne samo Plitvica, ne samo Paklenica, tu je Krka, tu je Zrmanja koji nije nacionalni park, tu su Kornati, to je sve jako blizu. To je, da budem vrlo direktan, torba novaca. Zagrabite u nju. Dragi prijatelji, dragi domaćini, za kraj još jednom potreseni pod dojmom ovog kolegija iz hrvatskog jezika Darka Milinovića, bez ironije, mislim, ovo je bio i scenski i dramaturški sjajno, završit ću, a na kraju ću otvoriti manifestaciju, pa ako zaboravim da znate da sam anticipirao, probat se sjetiti, dakle, onoga što je duh našeg jezika i što treba čuvati, i štokavski, i tu stari lički, prastari čakavski koji odumire, koji sam slušao od svojih rijetkih prapredaka, dok su još bili živi na Vrilu Gacke i u Sincu. Naš jezik, to smo mi. Kao vječno more, sinje, u kretu si, vječnom, glatkom, podaješ se dahu svakom i mreška se i propinje. Zuji, zvoni, zveči, zvuči, šumi, grmi, tutnji, huči, to je jezik roda moga. Proglašavam otvorenim Ličku jesen i želim da vam zavide i da u svojoj zemlji budete svoji gospodari, svoje gazde i da nikoga ne morate moliti ni za šta. Hrvatsku vladu ne molite, to je naša vlada, mislim na neke druge vlade, mislim na neke druge izvore financiranja, čujete, gradite i pametno koristite svoje i ovih dana nosite maske, ipak. Ovim je otvorena 22. izložba Jesen u Lici, te pozivam monsignora Zdenka Križića, gospićko-senjskog biskupa, da udijeli Boži blagoslov izložbi izlagačima, proizvođačima i posjetiteljima. U ime gospićko-senjske biskupije srdačno pozdravljam sve ovdje nazočne, od predsjednika Republike pa do svih posjetitelja. Zazivamo Boži blagoslov na ovu izložbu. Zazivamo Boži blagoslov prije svega na ovu našu zemlju, da ona nastavi davati svoje plodove dostatne za svoje žitelje. Zazivamo Boži blagoslov na sve ljude koji tu zemlju obrađuju, njeguju, oplemenjuju i čuvaju, da bi od te zemlje mogli pristojno i živjeti. Izazivamo Boži blagoslov na ovu izložbu, na ovu manifestaciju Jesen u Lici, na sve izlagače, na organizatore, sve posjetitelje. Zazivam Boži blagoslov na polja
njive, vinograde, voćnjake, obiteljska gospodarstva, da dragi Bog svojim blagoslovom učini da zemlja naša dade svoj urod i da plemenite ruke naših ljudi budu te koje će učiniti tu zemlju još ljepšim za dobro svih prisutnih. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.